Dobar dan. Najprije možda nekoliko kvantitativnih podataka. Dakle, u ovom zasjedanju održali smo 21 plenarnu sjednicu, 16 redovitih i 5 izvanrednih, u ukupnom trajanju od 454 dana, odnosno više od 3300 sati, i raspravili smo 1311 točaka dnevnog reda. Donijeli smo 500 zakona, od kojih je 162 usklađeno sa zakonodavstvom Europske unije, i to bi otprilike bili neki numerički podaci. Ako me pitate kako sam zadovoljan sa ovim 10. sazivom Sabora i s onim što smo napravili tijekom tih 4 godine, nepunih 4 godine, onda mogu reći da nekako bih mogao to podijeliti na dva vida. Jedan od vidova je donošenje zakona, i kad govorimo o donošenju zakona, mogu mirno reći da sam zadovoljan. Donijeli smo cijeli niz zakona koji su osigurali povećanje plaća, povećanje mirovina, utrostručili dječje doplatke, povećali značajno socijalna prava, donijeli smo zakone koji su osigurali zaštitu pučanstva od COVID-a u onim teškim vremenima, 2 godine pandemije COVID-a. Omogućili smo obnovu od potresa, koja ide jako dobro. Donijeli smo i cijeli niz identitetskih, da tako kažem, zakona. Od zakona o hrvatskom jeziku, neradnoj nedjelji. Donijeli smo zakon o hrvatskim braniteljima, kojima su vraćena ranije oduzeta prava hrvatskim braniteljima. Međutim, donijeli smo i cijeli niz drugih zakona značajnih za naš vanjsko-politički položaj. Donijeli smo parlamentarnu deklaraciju o Ukrajini, među prvim zemljama u svijetu. Zajedno sa Ukrajinom smo u Zagrebu organizirali prvi parlamentarni summit Međunarodne krimske platforme, koji je bio najveći skup koji je ovaj Hrvatski sabor ikada održao i organizirao. I mogu zato i mirno reći da smo sa i tim aspektom jako zadovoljni. Kad govorimo o nekakvim međudržavnim odnosima, moram reći da sam zadovoljan da je napokon donesen i zakon o isključivom pomorskom pojasu. Znate kolike su bile diskusije godinama o tome. Evo, i to poglavlje smo zatvorili. Brojne zakone koji su bili indikator za nacionalni plan oporavka i otpornosti smo donijeli. Osim deklaracije o Ukrajini, donijeli smo i deklaraciju o priznavanju gladomora genocidom. Nažalost, nismo donijeli odluku o sudjelovanju u pomoći Ukrajini na način da se ukrajinski časnici i vojnici, mali broj njih, školuje u Hrvatskoj, budući da oporba nije to prihvatila i odbila je to. Ali većina ovih zakona koje sam spomenuo, od ovih 500 donesenih zakona, je zapravo bila na boljitak hrvatskih građana, i s time sam iskreno rečeno osobno zadovoljan. Ono s čim nisam zadovoljan je razina političke komunikacije, koja se, nažalost, iz mandata u mandat spušta na sve nižu razinu, i čini mi se da je u ovom mandatu došla na izrazito nisku razinu, neću reći najnižu, jer se bojim budućnosti kad tako nešto kažem, da ne bude možda još niža u budućnosti. Nadam se da se to neće dogoditi. Međutim, treba reći
da to nije fenomen koji je samo zahvatio Sabor. To se događa, nažalost, u cijelom našem političkom prostoru. Predvodi ga predsjednik države, što je isto tako žalosno. Neki mediji su također to prihvatili, što je isto tako žalosno, jer se u političkom prostoru i komunikaciji sve više javlja uvreda, sve više netrpeljivosti, pa i mržnje, i upotrebljava se sve više rječnik koji je nekada bio rezerviran za periferijske krčme ili eventualno nekakve opskurne komentare na opskurnim portalima i društvenim mrežama, a danas on se polako, ali sigurno, nažalost, probija u opću komunikaciju političku i to postaje dio svakodnevne političke komunikacije, što nikako nije dobro. I svi zajedno se moramo boriti protiv toga, i vi kao mediji, i mi kao saborski zastupnici, još uvijek saborski zastupnici, i oni koji će biti budući saborski zastupnici, jer Sabor na kraju biraju građani, a s druge strane saborski zastupnici bi trebali biti, pružati na neki način primjer građanima kako komunicirati međusobno i u situacijama kad se međusobno ne slažemo, kad imamo različite političke stavove, različite ideološke stavove, ali te stavove trebamo jedni prema drugima iznositi na uljuđen način, na pristojan način, jer sam duboko uvjeren da je upravo to ključni razlog zbog čega, nažalost, građani daju Saboru vrlo nisku ocjenu. Naravno, takav pristup nije dobar i ja se iskreno nadam da će u budućem sazivu Sabora građani prilikom izbora to na odgovarajući način ocijeniti i birati one ljude koji su u ovom sazivu komunicirali uljuđeno, koji su komunicirali pristojno jedni s drugima, koji se nisu vrijeđali, koji se nisu skrivali svoje klevete i svoje neistine iza saborskog imuniteta, nego su svoje različitosti u stavovima iznosili na uljuđeni, normalan i pristojan način. Iskreno se nadam da će takav duh se vratiti u Hrvatski sabor i u toj nadi ću živjeti do konstituiranja sljedećeg saziva sabora, 11. saziva Hrvatskog sabora. Hvala vam lijepo.